kronika središnje Hrvatske izdvajamo. Obilježen dan općine Lekenik, energetska obnova područne škole u Gudovcu, obilježen dan Krapinsko-zagorske županije, otkriven spomenik nadbiskupu Josipu Juriju Posiloviću u Ivanić-Gradu. Svečana sjednica općinskog vijeća održana u povodu dana općine Lekenik bila je prigoda kako bi se podsjetilo na sve postignuto u proteklom jednogodišnjem razdoblju. Načelnik općine ističe kako su to razdoblje obilježila brojna postignuća na području komunalne infrastrukture, društvenog života te svim ostalim područjima bitnim za život na ovom području. Evo, uspješno smo završili projekt valorizacija kulturne baštine, koji je projekat u kojem se radi projektiranje dosta objekata koji su vezani uz sakralne objekte, ali isto tako i uz turističke objekte. Projekt je bio financiran od strane Ministarstva regionalnog razvoja i fondova EU u ukupnom iznosu od 1 000 000 kuna bespovratnih, a u ukupnom iznosu od 1,3 miliona kuna. Tu je i projekt Zaželi, čija se provedba odvija u suradnji s Ministarstvom rada i mirovinskog sustava, koji je u ukupnom iznosu od 4,2 miliona kuna bespovratnih sredstava, gdje smo zaposlili 28 žena koje rade za 140 korisnika sa našeg područja. Među europskim projektima su i nabava spremnika za odvojeno prikupljanje otpada te izgradnja reciklažnog dvorišta. Istaknuto je i kako dobru suradnju ova općina ima i sa Sisačko-moslavačkom županijom. Ja bih tu još možda samo nadogradio jedan dio vezan uz osnovnu školu koja je u vlasništvu Sisačko-moslavačke županije, a gdje zajedno sa općinom Lekenik stvaramo preduvjete za kvalitetno obrazovanje naše djece. Naravno, nisu to jedini projekti, treba tu spomenuti i turističke aspekte vezane uz poboljšanje turističke ponude Sisačko-moslavačke županije. Da je općina Lekenik primjer u povlačenju europskih sredstava, potvrdila je i zastupnica u Europskom parlamentu Marijana Petir. Pa svakako jedna ovako manja općina koja ima tolike uspjehe i realizirane projekte može biti primjer drugima. Žao mi je što je ta općina u stvari jedan od izuzetaka, što samo pokazuje slabosti na državnoj razini, a o tom govore i poražavajuće brojke. Jer s jedne strane osigurali smo novac iz EU fondova koji trebaju pomoći i našim općinama, gradovima, ali i poljoprivrednicima i gospodarstvenicima kako bi unaprijedili svoju proizvodnju, kako bi unaprijedili uvjete života. Obilježavanje dana općine Lekenik nastavlja se 27. travnja, kada će biti održana središnja proslava na polivalentnom igralištu u Lekeniku s kulturno-umjetničkim programom te tradicionalnim paljenjem jurjevskog krijesa. Grad Sisak objavio je javni poziv za predlaganje članova kulturnog vijeća. Pozivaju se institucije i udruge iz područja umjetnosti i kulture da podnesu pisane i obrazložene prijedloge osoba za imenovanje članova kulturnog vijeća. Vijeće se osniva za glazbenu i glazbeno-scensku djelatnost, dramsku djelatnost, knjigu i nakladništvo, film i kinematografiju, muzejsku djelatnost, likovnu umjetnost, nove medijske kulture i kulturu mladih, te međunarodnu kulturnu suradnju. Za članove kulturnog vijeća mogu biti predloženi kulturni djelatnici i umjetnici koji svojim dosadašnjim radom, postignućima i poznavanjem pojedinih područja umjetnosti i kulture mogu pridonijeti ostvarenju ciljeva zbog kojih je kulturno vijeće osnovano. Prijedlozi se podnose Upravnom odjelu za obrazovanje, kulturu, sport, branitelje i civilno društvo, a rok za podnošenje prijedloga je 16. svibnja. Manifestacija Župano Pehar kao jedna od mjera promicanja i poticanja proizvodnje autohtone županijske sorte škrleta ove godine održava se peti put zaredom i izaziva sve veće zanimanje vinara, kako profesionalaca, tako i amatera. Ovo je deseto ocjenjivanje Županovog Pehara i od svih 10 ocjenjivanja Popovač je drugi puta na rasporedu za ocjenjivanje i dodjelu priznanja za Županovi Pehar. Sudionike ocjenjivanja obišao je i župan Ivo Žinić. Kroz ovo natjecanje ljudi žele napraviti još jedan veći iskorak. Svakako tu treba naglasiti i od strane županije velika ulaganja u klonsku selekciju, dakle da dobijemo kvalitetnije cijepove, kvalitetnije loze, sadnice. To se kasnije reflektira i kroz kvalitetnija vina. Župano Pehar može osvojiti samo vino sorte Škrlet.
autohtone moslavačke sorte. Ne samo što je to promocija tog škrleta, nego je to promocija i našega kraja, naše Moslavine, i izuzetno smo ponosni što je to u Popovači, evo po drugi puta u ovih svih 10 godina ocjenjivanje vina. Moram zahvaliti i čestitati mnogim vinarima koji je već pomalo od svojih podruma stvaraju jedne kvalitetne destinacije za razvoj turizma i jednu krasnu, možemo reći, priču, jednu vinsku cestu ovdje u Moslavini, u Popovači, u Voloderu, u Kutini i ostalim područjima naše županije. Ove godine prijavilo se oko 40 vinara, od čega čak 16 profesionalaca, i ponudilo svoj škrlet stručnom ocjenjivanju. Vina su prekrasna s obzirom da na godinu, godina je isto vinogradarska bila jako lijepa, ali imali smo nekih poteškoća, vruće temperature i tak dalje. Uglavnom vina su u odnosu na prošlu godinu, prošlogodišnji izbor za Županov pehar, osjeća se jedan lijepi pomak. Imamo jako malo vina koji su u nekoj kategoriji, nižoj kategoriji, što bismo rekli za odbaciti ili da nisu zadovoljili kriterije, ali većina škrleta je u prekrasnoj formi. Ocjenjivanje vina održano je u Popovačkom vinskom podrumu obitelji Belajec. Ovo je ujedno i prilika da kroz ocjenjivanje, razgovor i sugestije vinari međusobno razmjenjuju određena iskustva o proizvodnji vina. Ako ostane ovako vruća godina što najavljuju, znači da će treba biti berba puno ranije da bi dobili tu svježinu škrleta, tu ljepotu škrleta koji odlikuje, znači samo tempo i vrijeme berbe. Rezultati ocjenjivanja vina bit će predstavljeni na svečanom uručivanju Županovog pehara, koje će biti održano u Topuskom. Kako bi se realizirali radovi na 5 od 22 škole za koje je Županija Sisačko-moslavačka sklopila ugovor za energetsku obnovu, potpisani su i ugovori o sufinanciranju energetske obnove škola na području Popovače te u Topuskom. Kako Ministarstvo graditeljstva sufinancira energetsku obnovu sa 60% iznosa, te ostatak mora osigurati županija, ona svoj dio osigurava kroz fond za sufinanciranje, no dio i kroz sufinanciranje gradova i općina na čijem se području škole nalaze. Na području Popovače energetski će biti obnovljene područne škole u Donjoj i Gornjoj Gračenici, Voloderu i Osekovu. Vrijednost ovih projekata je oko 7 milijuna kuna. Županija mora osigurati svojih 2,7 milijuna kuna, a grad Popovača će, dakle, 30% ovog iznosa od 2,7 milijuna potpisati ugovore, gotovo, dakle, milijun kuna. Zaista me veseli što će i ove područne škole dobiti prije svega potreban izgled, a isto tako i kvalitetu života, i energetskom učinkovitost ćemo smanjiti probleme trošenja energije, smanjiti troškove i na neki način poboljšati uvjete življenja djece. Sa općinom Topusko potpisan je sporazum za energetsku obnovu zgrade srednje škole. U vrijednosti od 7 milijuna kuna, a udio županije je 3 milijuna kuna. Evo, općina Topusko će osigurati, dakle, sufinancirati ovaj projekt sa 100.000 kuna. Drago nam je da iz svojega skromnog proračuna ipak možemo izdvojati i ova sredstva i smatramo to svojom obavezom i u budućnosti za sve ovakve projekte vezane i u županiju ćemo podržavati. Napomenimo i kako je energetska obnova u 4 zgrade osnovnih škola u Glini, Gvozdu, Gorama i Novskoj završena, dok se završni radovi odvijaju u 3 osnovne škole i to u Lipovljanima, Sunji i Topuskom. Za 10 škola u tijeku je javna nabava, dok će za 5 ona biti raspisana tijekom ljeta. Vrijednost svih projekata premašuje 92 milijuna kuna. Grad Popovača podnio je zahtjev Ministarstvu državne imovine za dodjelu čestice u gospodarsko-proizvodnoj zoni Mišićka, budući da su sve čestice koje grad ima u svom vlasništvu prodane, te se ukazala potreba za proširenjem zone. Stoga je gradsko vijeće na 24. sjednici donijelo odluku
o prihvaćanju darovanja nekretnine u vlasništvu Republike Hrvatske i odricanju od potraživanja prema državi. U ovom času imamo dva pisma namjere od gospodarskih subjekata koji bi započeli investicije u zoni Mišićka. Za grad je ova odluka iznimno važna, budući da je riječ o 8 hektara zemljišta u zoni, kaže gradonačelnik. Gdje bi grad Popovača nastavio širenje industrijske zone, pogotovo što imamo već poznate kupce i evo nismo htjeli ići sa tim zahtjevom dok se nisu sve čestice prodale i u ovom času postoji interes za proširenje zone i nadam se da će nam ministarstvo odobriti to i da ćemo dobivanjem ovog zemljišta spisati natječaj i evo nastaviti aktivnosti u gospodarskoj zoni. Odluka o donošenju programa raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu Republike Hrvatske vezana je uz odluku Ministarstva poljoprivrede koje je vratilo lokalnoj samoupravi raspolaganje državnim poljoprivrednim zemljištem. Grad Popovača ima negdje oko 3000 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta na svom području. U ovom času je sve zemljište u određenom vidu raspolaganja, a evo prenosom obaveze na jedinice lokalne samouprave mi smo napravili plan raspolaganja državnog poljoprivrednog zemljišta koje smo uputili ministarstvu na suglasnost. Međutim, kaže Mišković, ministarstvo je plan vratilo na doradu. Grad Popovača nije stavio maksimum raspolaganja pojedinog gospodarskog subjekta. Neću reći da smo to namjerno napravili, ali moram istaknuti da na području grada Popovače Belje, bivše Belje, sada Belje Plus, ima gotovo 1050 hektara i to je bio neki razlog da smo mi ostavili mogućnost da oni koji raspišu i koji imaju najbolji program da njima damo najviše zemljišta. Međutim, ministarstvo je odredilo da u ovom programu raspolaganja mora biti maksimum i evo napravili smo neki konsenzus da je to 850 hektara maksimalno po jednom gospodarskom subjektu. Raspisivanje natječaja Mišković očekuje tijekom ljeta. Grad Popovača je zauzeo jedan stav da sve manje čestice, a tu mislim na čestice ispod 2-3 hektara koje nisu okrupljene, da ih damo u prodaju. Na dnevnom redu sjednice našla su se izvješća o radu i financijska izvješća Turističke zajednice grada Popovače te zajednice sportskih udruga za prošlu godinu. Započeli su radovi na izgradnji posjetiteljskog centra Crna Roda Osekovo. Osim što planira izgraditi posjetiteljski centar, u planu je izgraditi vidikovce koji će se nalaziti na području Parka prirode Lonjsko polje. Ovaj projekat je inače projekat ukupnog naziva povećanje privlačnosti obrazovnog kapaciteta izgradnjom posjetiteljskog centra Crna Roda ovdje u Osekovu i projekat je ukupne vrijednosti više od 20 milijuna kuna. Danas imamo svečanost otvaranja radova na izgradnji posjetiteljskog centra, čija je vrijednost oko 6 milijuna kuna, ali ono što je posebno za naglasiti je da pored izgradnje ovog posjetiteljskog centra, javna ustanova iz ovog projekta planira izgraditi 8 vidikovaca na području cijelog parka i naravno sa našom vidljivosti kroz promidžbu marketing povećati atraktivnost i na koncu prepoznatljivost cijelog parka prirode Lonjsko polje. Ravnatelj parka prirode Lonjsko polje otkrio nam je zašto su odabrali naziv posjetiteljskog centra Crna Roda. Crna Roda je jedna od prepoznatljivih i zaštićenih vrsta na području parka, ne toliko poznata kao rekli bi Bijela Roda, ali Crne Rode na ovom području ima i smatrali smo da marketinški ovaj naziv posjetiteljskog centra ima svoj smisao. Župan Sisačko-moslavačke županije ovim putem se zahvalio svima. Želim svakako zahvaliti svima onima koji su radili od javne ustanove Park prirode, Lonjsko polje grada Popovača, naravno i naše razvojne agencije Simora koja je pripremala cijeli ovaj projekt i vodit će dakle, sam projekt u njegovoj izgradnji. Završetak bi trebao biti negdje sljedeće godine, kroz godinu dana, gdje ćemo ovdje dobiti jedan novi kvalitetan sadržaj za evo, dolazak turista. Ovaj veliki projekt značan je i za grad Popovaču. Mislim da će ovo prije svega za grad Popovača i samo Osekovo značiti puno, budući da, da su potencijali prije svega turističkog i ugostiteljskog sadržaja u budućnosti će potaknuti otvaranje u Park prirode Lonjsko polje, jer će dio ustanove se preseliti ovdje u Osekovo i na taj način će omogućiti da se kvalitetnije, bolje i mogu reći efikasnije gospodari sa Parkom prirode Lonjsko polje. Turizam je na području Parka prirode Lonjsko polje do sada bio slabo razvijen. Dodavanjem novih sadržaja povećat će se atraktivnost parka.
Grad Bjelovar nastavlja s projektima energetske obnove školskih zgrada. Tako će s 5 milijuna kuna vrijednim projektima energetske obnove područnih škola u Velikom Korenovu, Novim Plavnicama i Ždralovima započeti obnova područne škole u Gudovcu. Projekt je vrijedan 1,3 milijuna kuna. Rečeno je prilikom potpisivanja ugovora s izvođačem radova na energetskoj obnovi te područne škole. 48% će sufinancirati Fond za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost. Nadamo se naravno čekamo stalno, ali još uvijek ništa, da će se otvoriti i Fond za sufinanciranje europskih projekata pri Ministarstvu regionalnog razvoja, o tome već pričamo duže vrijeme, kojim bismo još svoj udio, dakle, gradski smanjili, ali naš proračun, dakle, stavljene su sva sredstva, tako da je zatvorna financijska konstrukcija za ovaj projekt. To je, ako se ne varam, posljednji od projekata koji imamo za potpisivanje ugovora, što znači da će radovi vjerojatno započeti kroz nekih 2 ili 3 tjedna. Zahvaljujući projektu energetske obnove, procjenjuje se kako će doći do uštede od 40%. Tako će se novac korišten za plaćanje režijskih troškova moći usmjeriti u kupnju didaktičke opreme. Škola u Gudovcu se nalazi u ovim prostorima od 1793. godine. Tijekom ovog vremena je nekoliko puta renovirana, ali nikad ovako sveobuhvatno kao što je ovo. Znači, ovim projektom će se izraditi kompletna vanjska ovojnica, unutarnja izolacija, vanjska stolarija, sustav rasvjete i grijanja, čime će se povećati energetska učinkovitost sa energetskog razreda G u energetski razred C. Očekuje se kako će uskoro sve školske zgrade na području grada Bjelovara biti energetski obnovljene. Sa tim bismo mi, dakle, obnovili veliki dio svih škola na području grada. Mi smo dobili još dva nova objekta, dakle, osnovna škola u Gornjim Plavnicama, škola u Kokincu koju ćemo prenamijeniti za potrebne udruge za autizam, ali isto tako smo dobili ta sredstva osigurana. Tako da doista do kraja mandata planiramo obnoviti sve škole na području grada Bjelovara. Planiramo sad na sljedeći natječaj prijaviti ponovno i projekt 4. osnovne škole i dvorane ruskih prvaka. Inače, jedina školska zgrada na bjelovarskom području koja ne može ući u sustav energetske obnove, matična je zgrada 3. osnovne škole. Naime, prijašnje su gradske vlasti već uložile proračunski novac u tu svrhu, tako da škola već posjeduje visoki energetski certifikat. Bjelovarsko-bilogorska županija može se pohvaliti još jednim završenim europskim projektom energetske obnove školskih objekata. Riječ je o područnoj školi u Pavlovcu, u čiju se energetsku obnovu uložilo 1 milijun kuna. Lijepo je doći ovdje, u općinu Križevac, u Pavlovac, i vidjeti zapravo šta to iza tih brojki se skriva. A skriva se, dakle, jedna kompletna transformacija, preobrazba jedne naše područne škole, koja je takova da je ona zapravo od stare škole ostali su samo zidovi. I ništa više. Sve ostalo je zapravo u cijelosti obnovljeno. Od, ja bih rekao, temelja pa do krova. Uređenje ovih područnih škola, što je isto dokaz zapravo da ne mislimo centralizirati priču samo u neke glavna mjesta, gradovi i tako dalje, nego da pozornost dajemo i na svako naše naselje gdje postoji život i gdje se može odvijati, evo, i nastava ovako dobro, lijepo, fino uređenim prostorima, koji će usput i energetski značiti puno jer će štediti energiju. Osim energetske obnove na objektu područne škole bili su potrebni i dodatni radovi, za koje je Bjelovarsko-bilogorska županija izdvojila oko 420 tisuća kuna. Svi ovi dodatni radovi bili su prijeko potrebni da bi zgrada se mogla obnoviti i staviti u funkciju. Trenutačno imamo još i odobrenje namještaja koji je u realizaciji. Evo, dio škole smo premjeli namještajima i još nas očekuje u dijelu oprema. Treba reći kako energetska obnova još očekuje i područnu školu u Donjoj Kovačici, te školsko-sportsku dvoranu u sklopu matične škole Mate Lovraka u Velikom Grđevcu. Projekti su to vrijedni 4 milijuna kuna. Već tradicionalno čazmanski muški i ženski odbojkaški klub sezonu su završili na samom vrhu poretka. Odbojkašice su osvojile 3. odbojkašku ligu regije Centar skupine Istok bez izgubljenog seta u cijeloj sezoni, što se do sada još nije dogodilo, dok su odbojkaši postali prvacima 2. odbojkaške lige Centar. Na odličnim rezultatima čestitali su im i čelnici grada Čazme. Čestitke, evo, na svemu što činite. Ime našeg grada pronosite kroz svijet sporta.
Odbojka je duboko ukorijenjena, znači, u gradu Čazmi. Tu smo lani obilježili neku obljetnicu gdje su naši seniori pokazali, evo, kako je to krenulo. No unatoč uspjehu i muški i ženski odbojkaški klub narednu sezonu neće igrati u višem rangu natjecanja zbog financijskih problema. Vi znate da plaćate zakup, što je nedopustivo i, mislim, čak i suludo, zakup županiji za treniranje, znači zakup sportske dvorane. To ne znam u kojem gradu je slučaj. Bolje da tih 150.000 kuna što sportska zajednica u biti potroši na zakup, da ide direktno vama na vaše račune za vaše potrebe, što bi bilo logično. Znamo da grad daje sve što može, ali troškovi dvorane su nam preveliki. Sve dotacije zapravo što dobijemo od grada mi zapravo damo za dvoranu. Čak i malo više. A gdje se tu u cijeloj priči troškovi gostovanja, onda sudačkih troškova, nekakvih ostalih naknada, opreme. Tako da, nažalost, tu smo gdje jesmo, pa smo odlučili bolje biti prvi u selu nego zadnji u gradu. Trebali bi sad igrati kvalifikacije za prvu ligu. Najvjerojatnije nećemo ići u viši rang. Mislim, gotovo sigurno nećemo ići, prvenstveno zbog troškova. Čak bi rekao, nas toliko ni ne brinu troškovi prve lige, mislim da je prvenstveni razlog dvorana što ne idemo dalje, jer viši rang zahtjeva više treninga, znači više dvorane, onda praktički dvorana pojede trećinu ovoga prvoligaškog budžeta. A kako bi budžet oba kluba barem malo popravili, čelnici grada Čazme donirali su im po 5.000 kuna. Kukuruz, soja, pšenica, tritikali, uljana repica i ove će godine, zahvaljujući kreditnoj liniji Bjelovarsko-bilogorske županije, niknuti na 100 hektara poljoprivrednog zemljišta Antuna Peršića iz Križica. Dugogodišnji on korisnik županijske kreditne linije, bez koje je uroda teško da bi bilo. Naime, samo za ulogu u ratarsku proizvodnju potrebno mu je 350.000 kuna. 2/3 isfinanciramo sami, a oko 140.000 kuna, 100 kakve koje godine potrebno, to preko županije, preko županijskog kredita. Tu je i 50 muznih krava koje godišnje daju oko 350.000 litara mlijeka. Proizvodnja je velika, no nije nimalo lako. Teško, ali kao obitelj funkcioniramo, živimo i radimo. Cijena mlijeka je dosta loša, voda nam dolazi do tu, malo pa nas zapljusne, ali još uvijek kao obitelj funkcioniramo, radimo i izvlačimo se. A kroz nekako razdoblje vidimo jednostavno da su se stvari u Europi okrenule u korist onih koji proizvode hranu, u korist ljudi koji se bave takvim proizvodnjama, pa se nadamo da će doslovce i ta Europa doći do nas. No posao lakše ide uz županijsku pomoć. Svjesni su toga i ostali poljoprivredni proizvođači, koji su podnijeli 184 kreditna zahtjeva u iznosu od 25 milijuna kuna, što je u 16 godina provođenja kreditne linije za proljetnu sjetvu do sada najviši zatraženi iznos. Ovako poljoprivredno gospodarstvo, gdje zapravo živi obitelj nekoliko generacija, gdje imamo, dakle, i sinove koji će nastaviti put i biti zajedno sa svojim roditeljima na OPG-u, je ono što bi volje vidjeti što je moguće više. 100 hektara treba obraditi, ali ono što je pozitivno, u sve što je napravljeno, naši domaćini planiraju i gradnju nove štala, gotovo 100, dakle, grla goveda. Prema tome, to je i znak da ulaganjem se može imati i povjerenje u jednu budućnost. Treba reći kako je kreditna linija za proljetnu sjetvu otvorena još mjesec dana. Osim poticanja poduzetništva, obrta i poljoprivrede, grad Bjelovar već niz godina pomaže i rad udruga. Iz gradskog proračuna u tu se svrhu izdvaja znatan iznos, pa će tako ove godine udruge dobiti 10% izvornog proračuna, odnosno 9 milijuna kuna. Imamo puno kvalitetnih programa, projekata i to je ono što nas vrlo vjerojatno razlikuje od nekih možda drugih gradova. Ja sam za to da se, dakle, civilno društvo razvija, da podupiramo sve one kvalitetne dobre projekte. Svoje programe i projekte udruge su mogle prijaviti na javni poziv grada Bjelovara.
S prvima od njih potpisani su ugovori o financiranju vrijedni gotovo 1 000 000 kuna. U razgovoru sa udrugom dobro smo, dakle povjerenstvo koje je odlučivalo o tome je dobro razmatralo sve projekte i programe. Naravno da je bilo zahtjeva za puno, puno više sredstava, ali smo mi dakle u određenim gabaritima koje smo imali na raspolaganju, ja vjerujem, zadovoljili potrebe da ljudi mogu raditi, da može civilno društvo se razvijati kao što se razvijalo i prošle godine. Financirat će se razni projekti i programi udruga, poput održavanja likovne kolonije i psihološke pomoći braniteljima s područja Bjelovarsko-Bilogorske županije koje provodi HVIDRA. Potpora nam znači svaka koju god uspijemo dobiti, znači jako puno da bi mogli provesti svoje projekte, iako ove godine zajednica udruga HVIDRA Bjelovarsko-Bilogorske županije nije aplicirala na veliku svotu, išli smo na 16,5, a odobreno nam je 10.000 kuna, tako da to nije neka velika cifra, ali sa time ćemo mi provesti svoje projekte. U zadnje vrijeme stvarno dosta i tu možemo zahvaliti i gradu i županiji za što imamo dolje djelatnicu koja vodi brigu ne samo o hrvatskim ratnim vojnim invalidima nego o svim braniteljima koji dolaze zatražiti pomoć. S time da ih kažemo u zadnje vrijeme ima sve više prosjeke, negdje oko 14 ljudi dnevno nam dolazi dolje po jedan vid pomoći sad. Inače, udruge su za provođenje svojih projekata mogle dobiti najmanje 1000, a najviše 60.000 kuna. Svečanom sjednicom Županijske skupštine u sportskoj dvorani u Donjoj Stubici proslavljen je Dan Krapinsko-Zagorske županije, koja je primjer da je hrvatski model samouprave dobar. Puno je učinjeno na stvaranju boljih uvjeta života i rada. Najviše u dijelu u kojem je županija izravno nadležna, a to su osnivačka prava u školstvu i zdravstvu. Kvaliteti života u najljepšem vrtalju svijeta zasigurno donose brojni provedeni i planirani projekti energetske obnove škola, izgradnja sportskih dvorana i isto tako uređenje i opremanje zdravstvenih ustanova. Krapinsko-Zagorska županija ima niz kapitalnih projekata kojima će se promijeniti gospodarska, ali i turistička slika županije. Prvi projekat je dogradnja specijalne bolnice u Krapinskim Toplicama, čiji natječaj za izradu projektne dokumentacije i glavnog projekta završen. Momentalno je u provedbi, očekujemo za 6 mjeseci građevinsku dozvolu. Indikativni proračun projekta je negdje oko 200 milijuna kuna, 75 soba, 3 apartmana, nova kuhinja, restoran, terapijski prostori, hidroterapija sa wellness centrom. Taj projekat će s razvojem Stubičkih Toplica doprinijeti da Krapinsko-Zagorska županija postane centar zdravstvenog turizma u Hrvatskoj. Tijela Krapinsko-Zagorske županije su također razvila odličnu suradnju s Vladom Republike Hrvatske. Budući da govorim u kontekstu izaslanika predsjednika Vlade Republike Hrvatske, dozvolite mi da prije svega svima vama skupa zajedno zahvalim na jednom ozbiljnom dijalogu jedinica lokalne samouprave, svih ljudi koji su čimbenici u javnom životu, Krapinsko-Zagorske županije u jednom partnerstvu sa Vladom Republike Hrvatske. Posljedica tog partnerstva u ovom trenutku je ogroman broj investicija na području Krapinsko-Zagorske županije. Krapinsko-Zagorska županija i grad Zagreb su započeli niz zajedničkih projekata kojima je cilj poboljšanje života građana, ali i njihovo čvršće povezivanje. Nešto bi trebali reći i o projektima koje smo započeli. To najbolje znamo i onima koje je nani tu mehanizam kroz širenje područja oko Zagreba otvara mogućnost daljnjeg razvoja, da upravljamo projektima u funkciji gospodarskog rasta. Na tom tragu pozivam sve na strpljenje, razboritost i mudrost da i jedan dio projekata o kojima je govorio župan, zajedno na njima inzistiramo i zajedno ih realiziramo. Među ostalim uzvanicima Dan županije čestitali su i potpredsjednik Hrvatskog sabora Siniša Hajdaš Dončić, župan Zagrebačke županije Stjepan Kožić, a ispred gradova i općina Dan Krapinsko-Zagorske županije čestitao i gradonačelnik Donje Stubice Nikola Gospočić. Tek jedan je tamni period u povijesti Buzmenke doline kardinala i to onaj kojeg je donijelo poraće Drugog svjetskog rata, kada je jugokomunistički bolševički režim baš onemogućavanjem njezinog paljenja u Krašiću provodio represiju nad vjernicima, što se s gorčinom prepričava i danas. 46. godine
milicija tadašnja htjeli su zatreti taj stoljetnu i tisućljetnu tradiciju, ne samo u Krašiću, nego i malo šire. I onda su porušili sve uzmenke, i onda kako su ljudi dolazili, rušio uzmenke, rušio i tako. Unatoč zabranama uzmenka se održala u punom njezinom sjaju i veličini i ostala nezaobilazna u očekivanju Uskrsa. Prvo smo naravno išli u naše Žumberačko gorje po Borovicu i nakon toga smo dopeljali ovdje i koristili dvoje ljudi je štucalo tu borovicu sa sjekirama da ona dobije lijepi oblik, da se može lijepo slagati. Ja sam jedan od zidara koji je napravio ovu uzmenku i onda se one slažu i u visinu idu i na kraju nakon cjelokupne slaganja u krug se zasljepljuje i to su stvaranje ovo da bude špičastog oblika. Do jutra, kada će se paliti uzmenka, stanovnici se okupljaju i bdiju. To se vrijeme provodi pripremanjem jela i uz piće i kao i u obitelji Švalj, gdje su se okupili i susjedi kako bi počeli slaviti Uskrs. Uz uzmenku obično klasično ide nekakva pečenka, jel? Definitivno da li odojak, da li janjac, u pravilu uvijek. Roštilj, salate pomalo, jel? Najviše se pije ponek prije, jel? I ovoga, i mi tradicionalno smo nekakvu evo povukli svakogodišnju tradiciju da se radi i zapečeni grah. Istodobno svi su u iščekivanju potpaljivanja uzmenke. Obično tu zadaću preuzimaju mladi. U tome im je ovaj put pomogao i velečasni Ivan Vučak, koji se za ovu prigodu došao družiti s vjernicima ovoga dijela Krašičke župe uz rječicu Kupčinu. Ovdje u cik zore, prije nego dođe prve zrake sunca, ljudi upale ovu uzmenku kako bi naglasili upravo tu pobjedu života nad smrću, kako bi naglasili da je svjetlo ono koje ima zadnju riječ, kako bi naglasili da je život pobjeda i upravo evo, to je najljepši događaj za malu djecu. Poput uzmenke, pobjedu svjetla nad tamom, dobra nad zlom, označuje svjetlo uskrsne svijeće kao simbol uskrsnog Krista i u župnoj Krašičkoj crkvi. Jutro u rodnom kraju blaženika Alojzija Stepinca u dolini kardinala nakon djenja donosi novi prekrasni dan u kojemu slavimo uz molitvu Uskrs, Isusovo uskrsnuće i njegovu žrtvu za spas naših duša. Na dnevnom redu sjednice općinskog vijeća općine Križ našlo se tek 8 točaka. Prije nego što su vijećnici jednoglasno donijeli program raspolaganja poljoprivrednim zemljištem u vlasništvu države na području općine, na aktualnom satu vijećnik Miroslav Pranjić se dotakao problema kružnog prijelaza Okešinec. Koji je u jako derutnom stanju i jako lošem stanju, a tamo je jako puno infrastrukture prelaza vozila. Napomenemo i naglasimo da je taj pružni prijelaz prije svega u vlasništvu HŽ infrastrukture. Ovo nije nažalost prvi put da se dešavaju ovakve stvari. Naravno, pružni prijelazi su ključni za prelazak i spajanje, dakle, od mjesta do mjesta, što znači da skratim priču, vi ste dijelom i sami dali inicijativu i odgovor na ovo pitanje. Dakle, stručne službe će pripremiti jedan dopis i žurno, dakle, ili promptno će uputiti ga na HŽ. Vijeće je također donijelo odluku da se izbori za članove vijeća mjesnih odbora održe istog dana kada i izbori za Europski parlament. Dakle, 26. svibnja kada će svi mještani općine uz kandidate za Europski parlament birati i svoje zastupnike koji će zastupati njihove potrebe u jednom od 16 mjesnih odbora. Moje pitanje načelniku, kako ocjenjuje u zadnje 4 godine, odnosno nešto malo više od proteka zadnjih izbora, funkcioniranje mjesnih odbora na području općine Križ. Da li kao čelnik jedinice lokalne samouprave smatrate da su mjesni odbori u ovoj formi i u ovom mandatu ispunili sva svoja očekivanja i zadaće koje su pred njima? Posavec Krivec je istaknula kako prema njenom mišljenju postoje velike disproporcije između aktivnosti pojedinih mjesnih odbora. Vrlo često u mentalitetu naših ljudi kada se netko prima određene funkcije, onda to znači preuzimanje prava, ali preuzimanje obaveza. Preuzimanje prava vrlo lako zvuči u našim ušima i vrlo lako prihvaćamo prava kao nešto što nas pripada, ali što se tiče onog drugog dijela rečenice u vidu obaveza, tu nema puno ljudi koji
zaista to primjenjuju u praksi. Vijećnici su jednoglasno donijeli odluku o izdvajanju novčanih sredstava za nabavku mini bagera i pripadajuće opreme za potrebe poduzetničke zone. Za tu namjenu izdvojit će se gotovo 140 tisuća kuna. Usvojena je i odluka o kratkoročnom zaduživanju općine u iznosu od 2,5 milijuna kuna, a vijećnici su upoznati sa svim aktivnostima Savjeta mladih tijekom prošle i ove godine, s čime ih je upoznao predsjednik Savjeta mladih Valentino Galić. Spomenik nadbiskupu Josipu Jurju Posiloviću svečano je otkriven u Ivanić-Gradu, u Parku hrvatskih branitelja ispred crkve Svetog Petra Apostola. Nadbiskup Posilović rodom je iz Ivanić-Grada, a postavljanjem spomenika građani su na ovaj način htjeli odati mu počast. Spomenik je izradio akademski kipar Ivan Kujundžić. Ponukani stvarnošću da se o samom nadbiskupu Posiloviću jako malo zna, čak i u njegovom rodnom Ivanić-Gradu, došli na ideju da bi obnovili njegov lik i djelo i postavili neko spomen obilježje koje bi bio trajni znak svega onoga, posebno vrednota i vrlina koje je nadbiskup Josip Juraj Posilović živio. Godine 1876. Josip Juraj Posilović imenovan je senskom-odruškim biskupom, gdje je osobito promicao očuvanje glagoljice te se brinuo za sjemenište. Tu je ostao do 1894. kada je imenovan zagrebačkim nadbiskupom. Poznato je da je pod njegovim pokroviteljstvom održan prvi hrvatski katolički kongres 1900. godine, da je pomagao katolički tisak, ponovno doveo Isusovce u Zagreb i obnovio mnogo crkvenih zgrada. Osim što je bio nadbiskup zagrebački, bio je i senjsko-modruški biskup. Zaslušan je za mnoštvo detalja i stvari koje su vezane uz Hrvatsku i hrvatsko domoljublje i sve ono što je hrvatska kultura i tradicija, znači od toga da je očuvao glagoljicu na hrvatskom prostoru i bio izraziti zagovaratelj glagoljice, do toga da je pomagao od onoga što je najniži dio puka, znači sirotinju, otvarao ubožnice, do onoga što je obrazovni i kulturni dio, a to znači ulagao je u školstvo, u razvoj različitih društava koje su bila vezana uz kulturu i obrazovanje. Na inicijativu udruge a uz nositeljstvo projekta od strane župe Svetog Petra Ivanić-Grada i Sisačke biskupije te uz pomoć grada Ivanić-Grada, spomenik je postavljen 5 godina nakon početne ideje. Svečanosti su prisustovali brojni građani, visoki uzvanici, gradonačelnik Javor Bojan Leš te sisački biskup Vlado Košić. Izuzetno značajna osoba za naš grad, za ovu crkvu, koja je u najvećem dijelom upravo njegovim donacijama i njegovim zalaganjem danas ovako prekrasno slikana, rekao bih jedna od najljepših takovih crkvi u Hrvatskoj. Iz udruge poručuju kako Ivanić-Grad nema mnogo ljudi s kojima se može ponositi, a jedan od onih s kojima se Ivanić-Grad definitivno može ponositi za sva vremena jest nadbiskup Josip Juraj Posilović. Nacionalni dan hitne medicinske službe u Zagrebačkoj županiji održan je u svim gradovima županije, pa tako i u Jastrebarskom. Obilježavanju ispred Zagrebačke županije prisustvovala pročelnica za zdravstvo i socijalnu skrb Ksenija Čuljak. Centralno događanje, obzirom da smo mi velika županija, nastavimo svake godine imati u drugom gradu. Evo, ove godine je grad domaćin Jastrebarsko i naša ispostava Zavoda za hitnu medicinu u Jastrebarskom. Prije svega, dakle, čestitam još jednom svim ovim vrijednim ljudima koji o nama brinu, o našem zdravlju 24 sata dnevno, 365 dana u godini. Djelatnici Zavoda za hitnu medicinu pripremili su svim prisutnima edukativni igrokaz kako pomoći osobi koja ima epileptički napad. Danas će vam djelatnici ispostave Jastrebarsko Zavoda za hitnu medicinu Zagrebačke županije prikazati prvu pomoć pacijentu koji ima epileptički napad. Što napraviti, kako se ponašati, maksimalno vrijeme koje treba da se priđe pacijentu ovisi o tome gdje se hitna u tom trenu nalazi, znači gdje se pacijent nalazi i koje je vrijeme potrebno da ekipa hitne dođe iz baze ili već lokacije gdje se u tom času nalazi do pacijenta. Znači, rok je u stvari do 20 minuta, nastojimo da to bude u okolnim selima. Stručnjaci su podijelili korisne savjete
koje korake poduzeti do dolaska hitne medicinske pomoći. Kada laici naiđu na epileptički napad, najbitnije je kada napad krene tu osobu primiti, pristupiti joj da ne padne, primiti da ne izvlačiti joj jezik, znači mjeriti vrijeme napada, pogledati na sat i gledati koliko napad prije, traje i naravno čim prije pozvati hitnu medicinsku službu. Nemojte ljudima gurati ništa u usta i ostanete sabrani. Kad napad prestane, okrenite osobu na bok i staviti mu nekakav jastuk ispod glave. Nemojte nikada u toku napada pokušavati ispružiti ljudima ruke, noge, jer ih možete slomiti. Podsjetimo, jednoglasnom odlukom Hrvatski je sabor 30. travnja proglasio Nacionalnim danom hitne medicinske službe. Za sve djelatnike hitne medicinske službe ova odluka je znak podrške za nesebično i predano obavljanje ove zahtjevne javnozdravstvene djelatnosti.